Otvorene su zimske olimpijske igre, a Sjeverna i Južna Koreja koračale su zajedno pod jednom zastavom. Politička zvijezda Kim Jo-jong, sestra velikog vođe, koja se inače navodno nalazi na američkoj listi sankcija zbog navodnih veza s kršenjima ljudskih prava u Sjevernoj Koreji. Više doznaje Ida Hamer. Političke zavrzlame u pozadini prekrasnog sportskog događaja. Povijesni trenutak. Južna i Sjeverna Koreja pod istom zastavom zajedno u povorci. Zimske olimpijske igre odvijaju se u Južnoj Koreji, samo 80 km od njihova susjeda, Sjeverne Koreje. Iako su dvije Koreje još uvijek u konfliktu, mnogi ovo smatraju pozitivnim pomakom, ali ne i Amerika koja Južnoj Koreji čuva leđa. Došli smo na olimpijske igre kako bismo bili sigurni da ih Sjeverna Koreja ne bi iskoristila kao priliku da sakrije istinu o svom režimu. Režimu kojim ugrožava vlastiti narod. Režimu koji prijeti zemljama širom svijeta. Režimu koji nastavlja svoju glavnu misiju da razvije nuklearno oružje. Možda su baš to razlozi zbog kojih je američki potpredsjednik preskočio večeru na kojoj je trebao dijeliti stol s vrhovnim vođom Sjeverne Koreje Kim Jong-unom. A sestra sjevernokorejskog vrhovnog vođe Kim Jo-jong prva je iz obitelji Kim koja je posjetila Južnu Koreju od Korejskog rata 1953. Pa je dobila i nadimak Ivanka. Nakon što je ruskim sportašima zabranjeno natjecanje na zimskim olimpijskim igrama pod ruskom zastavom, 160 onih koji se natječu nezavisno to su shvatili kao dobru priliku za zabavu. Glasni su i olimpijskom selu se zabavljaju uz velike količine alkohola. Bez obzira na sve poteškoće, mi navijači sretni smo što je naša reprezentacija ovdje, ponosni smo na njih i želimo im pokazati podršku. A da zabave neće nedostajati, smatrali su i organizatori igara, koji su ove godine podijelili rekordan broj prezervativa, točnije 110.000. S obzirom da ove godine natjecatelja ima 2925, broj podijeljenih prezervativa dovoljan je da se svaki natjecatelj zabavi 37 puta tijekom 16 dana sudjelovanja.